Dragi moji, lijep pozdrav. Nadam se da ste spremni za novu emisiju Studentski grad jer ona upravo počinje. Emisija je namijenjena kako sadašnjim, tako i bivšim te budućim studentima, znatiželjnim možda i zabrinutim roditeljima. Bićemo informativni, edukativni, ali naravno i zabavni. U tome će nam pomoći i studenti Sveučilišta u Osijeku te studenti Fakulteta političkih znanosti. I ne zaboravite, upravo vi ste kreatori naše emisije. Stoga nam svoje ideje, probleme ili priče šaljite na mail adresu matea.miljan@mreza.hr. Danas donosimo: širi se negodovanje studenata zbog novog načina plaćanja školarina. Aleksa Bijeliš, rektor Sveučilišta u Zagrebu, poželio uspješnu godinu studentima. Proslavljen 37. rođendan Osječkog sveučilišta. Tena Perišin, profesorica na Fakultetu političkih znanosti, otkriva sve o novoj studentskoj televiziji. Odluka Senata Sveučilišta u Zagrebu o novom načinu plaćanja školarina zabrinula je studente koji ionako nisu spremni na novi trošak. Prosvjedima su se priključili i stari studenti Fakulteta političkih znanosti, ogorčeni činjenicom da gube pravo studiranja. Više u pričama koje slijede. Nema džabe ni u stare babe, tako i sa studiranjem. Novom akademskom godinom donesene su i nove odluke o školarinama. Senat Sveučilišta u Zagrebu odlučio ujednačiti sustav participacije za studente na višim godinama studija. I odlučilo se da se taj sustav maksimalno ujednači, time se postiglo da ono što su školarine na neki način bile pokriće nedostajućih sredstava od strane ministarstva za pokrivanje materijalnih troškova i drugih rashoda djelatnosti, da se kroz ovaj sustav poticaja, dakle kroz ovaj novi ugovor koji osigurava ta sredstva, napravi poravnanje. Donesena odluka kod studenata Građevinskog fakulteta izazvala je negodovanje i potpisivanje peticije. I pošto je tako brzo donešena i na početku upisa i na kraju ispitnih rokova, mi bi htjeli nekakvu odgodu. Piše da svaki fakultet ima pravo na godinu dana prilagodbe, a mi ju nismo dobili. I sada bi jako puno nas trebalo platiti nešto što po starom sustavu ne bi trebali platiti. I kod našeg faksa je stvar da mi upišemo semestre posebno, ne cijelu godinu odjednom, ko ne znam, ekonomski fakultet ili tako nešto. I onda smo sada oduzeli, u zadnjem trenutku smo oduzeli to pravo, odnosno nismo oduzeli to pravo, nego moramo platiti ponovo predmete koje možemo ponovo polagati tamo u zimskom semestru, tako da, i to je doneseno u zadnji sekund sve. I ja nisam niti stiga prijaviti ove to ispite da manje platim, nisam niti stiga prijaviti kako je to kasno doneseno. Prema novoj odluci cijena jednog ECTS boda na biomedicinskim fakultetima iznosit će 160 kuna. Također istu cijenu za ECTS bod odvajat će i studenti umjetničkih fakulteta. 140 kuna po ECTS bodu plaćat će se na biotehničkim, prirodoslovnim i tehničkim fakultetima, dok 120 na društveno-humanističkim. Ja moram reći da nisam previše sretan s tim, ali nemoguće izaći iz toga. Donao ovu klasifikaciju na 3 grupe studijske po iznosima školarina. Jer moj pristup je da student, što god da on studira, on ili ona studira, ne bi se smjelo to odraziti na visini školarine. Odluka se ne odnosi na studente koji su ostvarili između 30 i 54 ECTS bodova. Student koji je ostvario manje od 30 ECTS bodova te time realizirao manje od pola akademskih obveza, plaćat će puni iznos školarine. Donesena odluka ne odnosi se na studente koji su ostvarili 55 ili više ECTS bodova, čije školovanje u tom slučaju pokriva vlada. Uzbudno oko čak 4 policijska kombija te 2 patrolna automobila umjesto klasičnog prosvjeda ispred Fakulteta političkih znanosti studenti predbolonjci odlučili su se obračunati s dekanom fakulteta Nenadom Zakušekom.
zbog nedavne odluke vijeća fakulteta koje im ukida pravo studiranja i baca ih na Bolonju. Osobno mogu posvjedočiti da doista takvi studenti koji dolaze na ispit uglavnom imaju ispodprosječno znanje. Zašto vi mislite da možete neograničeno studirati po uvjetima koje ste imali kad su upisali? Pa stvari se mijenjaju. Apsolventi kojima je ostao tek jedan ili nekoliko ispita padaju na 3. godinu studiranja i polažu za titulu prvostupnika, a sve to moraju i dodatno platiti. Oni koji od diplome dijeli tek jedan ispit, mogućnost da će za svoj trud dobiti tek titulu prvostupnika izrazito ljuti. Za moj jedan ispit ja moram ići na Bolonju koja ima niži stupanj od ovog što bi ja dobila s tim jednim ispitom. I još moramo da njima davati novce dalje, još sljedeće 2 godine minimalno, da bi ja dobila isti status za ovaj jedan ispit koji meni treba još samo jedan semestar, manje od 1 semestra. Žalba o odluci Fakultetskog vijeća Fakulteta političkih znanosti bit će proslijeđena Ministarstvu znanosti, obrazovanja i sporta, rektoru Zagrebačkog sveučilišta te studentskom pravobranitelju. 21.000 studenata studira na Osječkom sveučilištu koje je proslavilo svoj 37. rođendan te još jednom ukazalo na važnost jedinog sveučilišta na istoku Hrvatske. Priču donosi Nera Hamilton. Osječko sveučilište Josipa Jurija Strossmayera nedavno je proslavilo svoj 37. rođendan i 305. obljetnicu visokog obrazovanja u Osijeku. Kao jedino sveučilište na istoku Hrvatske značajan je činitelj regionalnog razvoja, a u njegovom razvitku iznimno je bitno odgovoriti potrebama regije. Ističem da interes za Osječko sveučilište iz godine u godinu se povećava. Naša kvota je ove godine bila 3425 studenata. Jako lijep studentski grad. Mislim da stvarno zaslužuje taj epitet kojim se naziva cijelo vrijeme pravog sveučilišnog grada i nadam se da će i dalje rasti. Mislim da je potrebno više studentskih domova, ne više nego da se napravi još barem 2 puta ovoliko, jer mislim da ima 10 puta više studenata, možda i 15 nego što je općenito ima mjesta u domovima. Savršen je za život studenta u svakom pogledu, zadovoljava sve što treba jedan student i dosta je povoljan grad. Mi želimo, naš moto je Osječko sveučilište poželjno mjesto studiranja. U Hrvatskoj je svega 0,67% doktora znanosti, ali još je dodatni problem što su ti doktori znanosti jako malo prisutni u gospodarstvu. Naš je cilj povećati broj visoko obrazovanih i doktora znanosti, ali i povezati sveučilište s gospodarstvom, kazala je rektorica i dodala kako ima planove i za budućnost. Planiramo graditi još 2 studentska paviljona za stanovanje, dakle tu proširujemo kapacitete. Potrebno je naglasiti kako se na sveučilištu predviđa ustrojenje jedinstvenog ureda za cjeloživotno obrazovanje, koji bi u suradnji s poslodavcima i potrebama tržišta koordinirao znanstveno-nastavni i umjetničko-nastavnim sastavnicama za izradu programa. Studentski život ne mora uvijek biti lijep. Ako imate bilo kakvih problema, pomoć možete potražiti u studentskom savjetovalištu Nisi sam. Maja je studentica Fakulteta političkih znanosti. Jednako kao i drugi studenti nailazi na brojne prepreke, ponekad i probleme. Do sad ih je uvijek rješavala sama. Svi imamo neka pitanja, nedoumice kad studiramo, tako sam imala i ja. I nije mi uopće palo na pamet da se obratim savjetovalištu. Imamo jako puno studenata koji traže našu pomoć, našu podršku, tako da smo na neki način odgovorili potrebama studenata, odnosno mladih u gradu Zagrebu i u Hrvatskoj. Godišnje kroz savjetovalište prođe preko 50 studenata s različitim problemima. Cilj savjetovatelja ih je usmjeriti na pravi put te pokazati da nisu sami. Studenti u savjetovalište najčešće dolaze radi problema u motivaciji oko nastavka studiranja, oko problema motivacije oko učenja. Mnogi studenti dolaze sa nekim dvojbama oko toga da li nastaviti studirati ili ne nastaviti studirati. Dolaze također zbog problema oko prekida u ljubavnim vezama, dolaze radi nekih anksioznosti, tjeskoba, depresije. Veliki korak za što bolju vlastitu budućnost je odlazak u savjetovalište. Nažalost, brojni se još uvijek srame i probleme pokušavaju riješiti sami. Jeste li ikad potražila pomoć u studentskom savjetovalištu? Ne. Jeste li znala da uopće postoji? Da. Ne. Jeste li znala da postoji? Ne.
A imaš li možda kakvih problema koje bi tamo željela riješiti? To bi služilo nekoj psihološkoj pomoći. Tako je. Pa svi imamo problema, gledat kud ja izlazim. Voljela bi im reći da ne gube nadu i da budu svjesni da su oni ti koji mogu stvari mijenjati, da su oni ti koji nose snagu društva i da toga moraju biti svjesni. Pa podržavam inicijativu savjetovališta za studente jer neće više biti toliko dezinformacija, pokvarnih telefona, znači imat ćemo prave osobe kojima se možemo obratiti. Studentsko savjetovalište Nisi sam nalazi se u Zagrebačkom domu Stjepana Radića. Termini se dogovaraju unaprijed putem mail adrese student@hrabritelefon.hr ili pozivom na broj 099 694 5672. Razmišljate li o novom prijevoznom sredstvu? Možda Studocikl bude vaš sljedeći izbor. Više u priči Lela Mišić. Studenti i zaposlenici Fakulteta prometnih znanosti od sada će jeftinije putovati na fakultetu. Uz pomoć Studocikla bit će im olakšano dnevno kretanje od jedne do druge lokacije fakulteta koje su na zračnoj udaljenosti od 2,5 km. U suradnji s Odrazom osmislili su prvi javni biciklistički sustav. Htjeli smo na kraju projekta posijati sjeme za neki novi, malo drugačiji, inovativni, prepoznatljivi projekt i aktivnosti. Tako smo došli u Odrazu. Odraz je udruga, jedan od partnera u projektu Civitas Elanda. Napravimo sustav posudbe bicikala za studente koje smo nazvali Studocikl. U ponudi je 20 plavih bicikala koji će studentima biti na raspolaganju od 8 do 20 sati, a vremensko ograničenje je 3 sata dnevne vožnje. Prijava i odjava bicikla odvija se putem web portala. Student se putem korisničkog imena i lozinke prijavljuje. Dakle, ona je tajna, dakle prijava se odvija na isti način, identičan kao i za prijava ispita putem Studomata. Nakon toga korisnik odlazi na portu fakulteta sa predanim zahtjevom za korištenje bicikla. Djelatnik na porti potvrđuje taj zahtjev i uručuje korisniku ključ određenog bicikla. Dakle, svaki bicikl bit će u skladištu, bit će zaključan određenim lokotom. Uskoro bi Studocikli mogli postati novi brend svih zagrebačkih studenata. O vječnim studentima, neprilagodljivim profesorima te novoj akademskoj godini razgovarali smo s Aleksom Bjelišom, rektorom Sveučilišta u Zagrebu. Dobrodošli. Dobro, hvala lijepo što ste došli. Što očekuje studente u novoj akademskoj godini? Očekuje i studij koji je težak, naporan i molim sve studente da što prije ozbiljno uzmu u obzir intenzitet studija i da ne odlažu praćenje studija jer se brzo prođu ispitni rokovi pa se na kraju onda teško uloviti ono što se nije postiglo. To je generalni savjet studentima koje dajem i doma, pa onda moram i svima drugima. Inače, što se tiče uvjeta studiranja, ja bih rekao s jedne strane da ono što može studentima biti važno kao novost koja je dobra, je da sve više imaju mogućnosti mobilnosti, boravka dijelom studija izvan našeg sveučilišta u nekom inozemnom sveučilištu. Tu su velike široke mogućnosti i po sveučilištima i po tematikama. I na kraju konca sve veća su sredstva koja se mogu dobiti u natječajima za takve boravke. Drugo je da ima sve više stranih studenata će biti kod nas. Sve više će se sadržaja moći pratiti ako student to želi na engleskom jeziku. I drugi aspekt je da smo značajno ove godine prišli u uređivanju, usklađivanju i jednakom tretmanu svih studenata što se tiče određivanja participacije obzirom na uspješnost u studiju. To se prucoše ovaj čas možda toliko ne zanima pošto oni imaju takozvanu godinu prve šanse gdje za sve pokriva se posljednjim ugovorom participacija, međutim već na drugoj godini će morati paziti, truditi se da imaju što više akumulirane godine da bi što manje imali financijskih obveza. Kako ste vi zadovoljni provođenjem bolonjskog procesa i hoće li možda ove godine on biti jednako proveden na svim fakultetima? Poradit će se još na bitnom poboljšanju zapošljivosti, to jest na osiguranju takvih izlaznih znanja i kompetencija koji će mladim ljudima koji dobivaju diplomu omogućiti da se bolje snađu na tržištu rada, a sve češće da i sami poduzimaju neke inicijative, poduzetno se postavljaju i traže za sebe izlaz, pogotovo u ovim kriznim vremenima kada očito još ko zna koliko vremena neće svi moći
tako lako doći do posla. Kako riješiti problem demotiviranih profesora koji više nisu toliko zainteresirani i zapravo ne žele ni pratiti novu tehnologiju kojom bi mogli olakšati studentima prenošenje novih znanja? Pa ja se nadam da nemamo puno takvih primjera. Mislim, prije svega imamo te sustavne studentske ankete koje su itekako upozoravajuće za profesore. Ja mogu na svojoj koži reći da kad bi pogledali rezultate ankete koje prati moja predavanja, da bi se jako ozbiljno postavio prema njima i vidio gdje sam dobio niže ocjene. To je naš posao i mi smo pomalo i, kako da kažem, prema našem poslu želimo biti odgovorni, a pomalo smo i sujetni, želimo biti što bolji kao i svaki drugi u životu. Tako da ne mislim da je to jako izraženo. Recimo, tehnologija elektroničkog učenja, e-knjiga, e-udžbenika, komunikacija s studentima se jako razvila zadnje 2-3 godine. Naravno da mlađi ljudi su tu spremni za te ulazak u takve nove stvari, ali ja ne bih rekao da postoje ozbiljni problem kod starijih kolega. Kako vi komentirate činjenicu da studenti po bolonjskom procesu mogu zapravo vrlo lako izgubiti svoja prava, naravno ako ne izvršavaju obveze, dok recimo studenti starog sistema još uvijek im se produžuje pravo na studiranje, stalno im se produžuje rok, stalno na pol godine pa na 3. Kad ćemo zapravo završiti sa starim studentima? Ja mislim da je to pri kraju. Ja stvarno ne mogu sad znati podatke koliko još sad to je, pazite, 2005. ste već morali biti na prvoj godini, a sad je 2012. znači 7 godina ste morali boraviti na studiju, da još niste završili, tu se izmiče i zadnji rokovi prolaze, tako da to nestaje. Ne bih rekao da je inače ova tema participacije, koliko ko mora platiti, to nije vezano s bolonjskim procesom. To nema veze s bolonjskim procesom, to je jednostavno sustav gdje sveučilište mora, nažalost, od studenata neka sredstva dobiti da bi mogli normalno raditi, inače nemamo apsolutno dovoljno sredstava. I sve što se tu onda pokušava postaviti je da taj tretman studenata bude što pravičniji, što jednakomjerniji i da uzima u obzir i da stimulira studente prema što boljem studiju. Da, mene je samo zanimalo kod tih starih studenata može li se za sve fakultete uvesti jedan datum, ne znam, recimo veljače iduće godine, da bude stvarno krajnji rok? On je definiran statutom. Prava studenta su definirana statutom. Mislim da se radi o tome da se može biti dvostruko više nego što traje studij na boraviti kao redoviti student. Dakle, ako je neko 2005. počeo po starom, počeo po starom sustavu 4-godišnji studij, onda nakon 8 godina je iscurilo vrijeme. Kako komentirate u jednom tiskovnom izdanju izašlo je da je zapravo sveučilište u Zagrebu ispod sveučilišta u Ljubljani i sveučilišta u Beogradu? Ja mislim da te tiskovne izdanja koja tako pišu puno bolje prate i razumiju život celebritija u Hrvatskoj, poznatih ličnosti koji su stalno u medijima nego sveučilišti i da su apsolutno nekompetentni u tretmanu tih pitanja. Inače moram reći da budemo u tom smislu konkretni. Te rang liste kojih je mnogo, a jedna od njih je naročito često se koristi, to je ta šangajska, ona puno toga govori, makar je ona nesavršena, makar tu ima veliki raspon nepreciznosti i tako dalje. Zato govorimo o tome da treba vrlo ozbiljno i pažljivo pristupiti analizama koji iz toga slijede. Ali jedne su nameću, a to je da što se tiče prisustva među 500 takvih sveučilišta koja se izdvojena kao najbolja. Evo, rektore, ja vam zahvaljujem što ste izdvojili vrijeme. Molim, hvala vama. U rubrici Kreativci Petra Blašković donosi priču o autoru izložbe U mraku. Ako mislite da se fotografije ne mogu gledati u mraku, onda ste samo polovično u pravu, jer upravo gledanje, to jest doživljavanje istih, cilj je izložbe mladog studenta Akademije dramskih umjetnosti. Ideja počela od toga da se bavim nečime s čim nemam apsolutno nikakve veze. U početku sam istraživao o samom terminu sljepoće, ko je slijep, koliko ima slijepaca, ta statistika. Onda je došlo do trenutka kad sam htio to doživjeti, pa sam se na 3 dana nekako zaslijepio, shvatio da je to iznimno teško. Idemo provjeriti kako bi bilo nakratko zamijeniti uloge, zaslijepiti se i provjeriti kako izgleda svakodnevnica iz drugačije perspektive. Osoba ulazi, sluša intervju sa tim pojedincima i može opipat njihova lica. Mnogi su doživjeli šok, izlazili su odmah nakon prvog portreta jer ih je bilo strah same u mraku. I zamislite da vam se to zaista desi, da to nije samo tu 10 minuta da ste u boksu. Neki su se bojali mraka do te mjere da nisu nikako ni ušli unutra cijelu večer.
su se trudili i tako, ali eto na kraju nisu ušli. Neki su izletjeli tako brzo da sam ja mislila, Bog zna što se unutra dogodilo, a neki kad su konačno izašli, onda su izašli nijemi na nekoliko trenutaka. Ljudi izvana misle da je to zamračeno, ne očekuju unutra toliki mrak da stvarno ne vide ništa, da moraju mlatiti rukama oko sebe. Moje dijete je bilo jedno, sad sam dovela drugo da to vidi i on je isto rekao, ne izlazi van, čekaj mene, daj mi ruku, a ima 15 godina. Osobe koje je portretirao prvo je fotografirao svih kuteva, a nakon toga uz pomoć kolege s arhitekture od običnih dvodimenzionalnih fotografija napravio je reljefni oblik. Podijelili smo lice na 76 slojeva, to zalijepili, izrezali. Uglavnom bilo je puno ručnog rada u svemu tome, tako da ima i dio mene u tim licima. Nisu savršena kao što i u stvarnosti nisu. Osobe poput Gordane Glibo i dalje se sjećaju što znači vidjeti. Prvi reljefni portret u nizu od 6 upravo je prikaz njenog lica. Ona je ovu izložbu doživjela potpuno drugačije od svih ostalih koji se mogu služiti osjetilom vida. Meni je bilo žao biti kad su ljudi koji inače vide rekli da su sva lica ista jer nisu navikli tražiti detalje prstima. Sva su lice različite i toliko se detalja na njima može opipati kad neko se malo u to udubi, da je to stvarno nijedno nije isto. Ni u čemu. Znači osobe koje vide nikako ne mogu to doživjeti na način na koji vi možete? Ne mogu na taj način skroz, ali može ih malo potaknuti na razmišljanje. Jednostavno nemaju razvijen taj dovoljno jako razvijen osjet opipa. Izložba reljefnih fotografija svakako širi granice pukog gledanja, a koliko smo spremni prilagoditi se i barem nakratko osjetiti nedostatak vida, u galeriji Studentskog centra svatko od nas može provjeriti sam za sebe. U sljedećem bloku pogledajte otvorene natječaje za razmjenu studenata te slobodna radna mjesta za studentske poslove. Kraj emisije bit će posvećen radovima studenata Fakulteta političkih znanosti. U prvoj emisiji Tena Perišin, voditeljica projekta, otkriva sve o novoj studentskoj televiziji. Znači na pomolu jedan veliki projekt, o čemu se konkretno radi? Fakultet političkih znanosti slavi 50. obljetnicu svog postojanja, a ovaj televizijski studio na fakultetu slavi 10. obljetnicu i mi ove godine pokrećemo studentsku televiziju. Studentska televizija bi trebala startati 6. studenog, kada ujedno i obilježavamo tu veliku obljetnicu, kada će se tu događati svašta i na fakultetu, od znanstvenih skupova, a i mi pripremamo jedan dokumentarac o povijesti fakulteta i naravno da ćemo imati i prikazivanje naših najboljih studentskih radova. Praktičku nastavu stvarno izvodimo već 10 godina, imamo internet stranicu na kojoj objavljujemo te naše radove. Do sada nismo ih, osim sporadično tu i tamo, objavljivali na televizijskim postajama, ali sada naravno ćemo tražiti suradnike i drugdje. Koliki broj će otprilike okupiti taj projekt? Pa ja se nadam da će projekt okupiti sve one koji su bili na smjeru televizija, ali ne samo to, kako namjeravamo razvijati jednu integriranu redakciju na kojoj će sudjelovati i studenti, budući novinari, tiska, novih medija, radija, onda vjerujem da će se uključiti i drugi, a pošto je ovo i fakultet politologije, onda vjerujem da će nam se i mladi politički analitičari i politolozi priključiti i dati neke ideje. Evo, ako sam dobro shvatila, televizija zapravo ima cilj pružiti jedan drugačiji sadržaj. Znači, na šta bi se najviše usmjerili? Pa mi želimo naravno pratiti akademsku zajednicu, tako da smo pripremili već neke emisije kao što je Akademska četvrt.
pratit ćemo studentski život, ali pratit ćemo i sve što se oko nas događa. Pokušat ćemo da to radimo bez nekakvih utjecaja sa strane, da vjerujemo da naši mladi studenti mogu biti drugačiji, da mogu biti svježi, da mogu biti kreativni i originalni. Ipak u sklopu te televizije neće se moći zaposliti, zapravo već se radi samo na usavršavanju. Da, ja vjerujem da, iako neće biti novaca, da će to za mnoge biti ulaznica. Jer to će biti u ponudi nekih IPTV i kabelskih operatera, taj kanal studentske televizije. U početku ćemo emitirati 2-3 sata dnevno, kasnije možda i više. Vidjet ćemo, naravno da ćemo reprizirati dosta naše emisije i sadržaje, ali sigurno će nekima to biti ulaznica za druge televizije, kao što je to nekad bilo, pa su nekad davno na radiju 101 pa na OTV-u, dok nije bilo ničeg drugog, se razvijali mladi talenti, tako ja vjerujem da će se i ovdje biti i voditelja i novinara i dobrih ideja za emisije. Evo, osim toga, jedan dio sadržaja ćete ustupiti i nama u posebnoj rubrici za studente FPZG. Pa da, nama je isto u interesu da imamo što više gledatelja i korisnika, da što šira populacija vidi naše radove. Mislim da je to važno i za naše studente, tako da mi već sada imamo priloga koja bi htjeli da se prikažu, a ne samo na našoj internet stranici. Dakle, dok ne krene naša televizija, prikazivat ćemo ih. Ali nakon toga? Da. Pa dobro, nakon toga naravno da želimo surađivati. Ja pretpostavljam da će i naši studenti moći nešto i učiti kod vas, možda sudjelovati u projektima kakve mi ne možemo realizirati, jer evo ovo je naš mali studio, ali za sada se u ovom malom studiju čuda rade. Evo, kad ste već rekli da se čuda rade, a studio djeluje 10 godina, zapravo u jednoj godini koliko proizvoda izađe van? I teško mi je to reći. Mi to radimo u okviru nastave i na 3. godini imamo smjer televizija. Na kraju godine svaka redakcija, jer mi studente podijelimo u redakcije, imamo po 4-5 redakcije i svaka redakcija proizvede jednu emisiju koja ima pola sata, 45 minuta, ali i tijekom godine oni rade individualne priloge, a također imamo i kolegi na diplomskom studiju, to je kolegi televizijske informativne emisije gdje se također uče i vježbaju radu u pravom televizijskom redakcijskom okruženju. I evo, u sklopu kolegija bile su i određene radionice putem kojih bi studenti dodatno mogli usavršiti, zapravo vidjeti kako se to vani radi. Pa da, mislim, mi stvarno želimo naučiti od početka studente kako bi trebalo. Druga je stvar šta poslije na radnom mjestu nije baš tako kako ih mi učimo, zato jer jednostavno pressing i veliki zahtjevi čine to da novinari ne mogu baš sve napraviti onako kako smo ih mi učili, ali u tome osim naših profesora i nas pomažu nam mnogi strani predavači, pa mi redovito svake godine imamo radionice na koje nam dolaze gosti predavači iz Sjedinjenih Država i Velike Britanije. Ove godine smo imali radionicu o mobilnom novinarstvu gdje su nam kolege sa BBC-a i Irske televizije držali radionicu o tome kako koristiti iPhone u proizvodnji televizijskih priča i koristiti to ne samo za web portal nego i za televizijske emisije. Čini se da ćemo mi od vas učiti. Pa dobro, mi učimo stalno. I evo, za kraj možete li prokomentirati zapravo televiziju kao medij, kakav sadržaj danas, koliko je to zapravo loše i žuto?
Sad to je jedna televizija kao medij, naravno da će se televizija kao moj medij prilagoditi svim novim medijima jer televizija sama postaje novi medij, televizija se mijenja, način na koji radimo emisije se mijenja, a što se tiče žutila, evo, studentska televizija neće biti žuta, studentska televizija će poštivati nekakve etičke principe i nadamo se da ćemo to prenijeti na neke druge medije. Evo, ja vam želim puno uspjeha i nadam se dobroj suradnji. Hvala lijepa. Emisiju smo priveli kraju. Točno za tjedan dana opet smo s vama. Emisiju možete pogledati na internetu i ne zaboravite svoje ideje, probleme ili priče šaljite na našu mail adresu matea.miljan@mreza.hr. Također posjetite nas i na našoj Facebook stranici. Pozdrav do idućeg tjedna!